A kad čujete za što je sve optužena hip-hop zvijezda Puff Daddy, odnosno P. Diddy, pardon, moglo bi vam pozliti. Reketarenje, trgovina ljudima, organiziranje prostitucije, prisiljavanje na grupni seks, otmice, podmićivanje. Optužen je za silovanje, grupno silovanje, žene je tukao i fizički zlostavljao, prisilno ih drogirao. Silio ih je da mu ispunjavaju maštarije, snimao ih protiv njihove volje. Ali glavno da je prije par godina srednje ime promijenio u ljubav. Pa sada u zatvorskoj ćeliji suđenje za monstruozne zločine čeka Sean Love Combs. Darinka Trgo ima priču. Većina ga poznaje po hitu iz 1997. A malo tko je mogao zamisliti da je poznati reper zapravo silovatelj i zlostavljač. Udarao ih je nogama, tukao šakama, vukao ih po podu i bacao stvari na njih. I to je samo dio onoga što im je radio, a znalo je trajati danima. P. Diddy sve to radio najmanje 30 godina kod kuće i u hotelima, gdje je onda plaćao osoblju da šuti. Sean Combs with racketeering conspiracy, sex trafficking, interstate transportation for prostitution, and often involved a variety of narcotics, such as ketamine, ecstasy, and GHB, which Combs distributed to the victims to keep them obedient. Te droge dobivala je i Cassandra Ventura, Diddyjeva bivša djevojka koja je prošle godine predala tužbu na 35 stranica u kojima je detaljno pisala kako ju je drogirao, zlostavljao i tjerao na seks s muškim prostitutkama. Sve je počelo kada je imala samo 19 godina. Ovako je opisala jedan od događaja. Gospodin Combs režirao je brojne orgije u vrhunskim hotelima diljem zemlje. Tjerao me da izlijevam velike količine ulja na sebe i govorio mi gdje da diram prostitutke dok je on sve to snimao i masturbirao. Tretirao je to kao svoj osobni umjetnički projekt. Sam je prilagođavao svijeće kako bi dobio što bolji kadar. I možda bi se sve zaboravilo nakon što se s bivšom djevojkom nagodio u rekord na 24 sata, da CNN prije pola godine nije objavio snimku gdje mlati tu istu djevojku. Pokušao je sve spasiti isprikom na Instagramu. When I sought out professional help, I had to go into therapy, go into rehab, had to ask God for his mercy and grace. Do sada je 7 žena i 2 muškarca optužilo repera za zlostavljanje. Jedna od žrtava imala je 17 godina kad su je on i njegova 2 prijatelja drogirali, strpali u avion za New York i onda u hotelskoj sobi na izmjenice silovali. Epstein, R. Kelly, ajmo reći da su ta dva slučaja se tu nekako kolju, odnosno spajaju u njegovom Diddyjevom slučaju. To je neka estetika kraja 90-ih. Kralo se, seksalo se, silovalo se, mislilo se da je sve to moguće bez posljedice, jer toliki novac je u igri da su sve mogli kupiti. Pa eto i šutnju otprilike. Navodno su mu osobni asistenti rezervirali hotelske sobe koje su onda punili drogom, dodatnom posteljinom, posebnom rasvjetom, dječjim uljem i lubrikantom. Pa kada je policija upala u njegovu vilu, pronašli su 1000 boca lubrikanata i oružje s kojim je žrtvama i prijetio. Zato što je to, kažem, modus operandi. Jako puno socijalne moći na ovaj ili na onaj način koja daje priliku da se moćnici iživljavaju nad onima koji generalno nemaju socijalnu podršku i zaštitu, a to su uvijek marginalizirane skupine. To su uvijek žene, to su uvijek djece. Ponovno je aktualna i snimka repera Ashera koji je prije 6 godina opisivao kako su izgledala druženja kod P. Diddy-a. Puffy's place was like just filled with chicks and orgying like non-stop, right? No, not really. But hey, it was curious. I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking at. Usher, Pink, Megan Fox. Samo su neki od Diddyjevih celebrity prijatelja koji su oklonili fotografije s njim s društvenih mreža. Nitko od njih nije se do duše oglasio, ali je Eminem. Fanovi su primijetili da je u svojoj pjesmi koju je objavio ovo ljeto dao naslutiti da je Diddy silovatelj. Keša je mijenjala, počinje jednu pjesmu sa I woke up this morning feeling like P. Diddy, mislim da kaže fuck P. Diddy sada u tom novom tekstu. Probleme koje je imao Diddy i sa tim seksualnim optužbama i sa silovanjima, sve ih je riješio s pomoć novca i advokata.
ali ni to mu nije pomoglo. Jamčevina od 50 milijuna dolara je odbijena. On i dalje tvrdi da je nevin i čeka suđenje u Njujorku u pritvoru gdje su, kako njegovi odvjetnici kažu, uvjeti užasni. Nakon svega što sada znamo, što da na to kažu sve njegove žrtve.